našu klasu moramo povezati sa main activity. Pa ćemo ovdje pisati sljedeće. To je, evo, stavit ćemo komentar poviše, član. Dakle, kreirali smo član koji ispred ima ključnu riječ privat. To znači da neće biti dohvatljiv taj član izvana, izvan ove klase, što nije ni potrebno, on je potreban samo ovoj klasi. Preko tog člana će ova klasa dohvatiti onaj rezultat. Buduća povijest se sad ovdje pojavljuje kao tip ovog člana, tip ove varijable, ovaj objekt varijable. Nazvali smo je M, buduća povijest, ovo M je malo, to dolazi od member, ovaj član na engleskom znači member. Dakle, pa od tud je ovo slovo M, znak jednako, i evo ključne riječi new, kojom se instancira objekt, baziran na klasi buduća povijest. To je naša klasa koju smo ovdje, evo ovdje napravili. Hranimo. Kad sam već napisao član, onda mogu i ovdje u komentar napisati funkcije, metode. Pa ćemo mi u ovdje napisati ovo, a ovo nam onda ne treba. Dakle, string odgovor, pišemo m buduća povijest, kad udarimo, kad tipkamo točku, evo, vidjet ćemo to sad, kad tipkamo točku, onda ono što ima naša klasa, što smo mi napravili, a ovo ostalo je predzadano, dobiva. Ne, sad nam to nije važno. Dakle, evo te klase i evo te funkcije, dakle klasa je M, buduća povijest, to je ovaj objekt gore koji je nastao na klasi našoj, buduća povijest. To je ovaj objekt ovdje, evo ga, M, buduća povijest. I on je sada ovdje string odgovor varijabla, izjednačena je m buduća povijest točka, izbacilo je sve što ima, pa ima samo ovu funkciju za sad, get odgovor, i to smo prihvatili i napisali. Znači, preko ova dva člana, preko ovog člana ovdje, kreiranog, i preko ovog ovdje, ove ovdje varijable odgovor, string odgovor, i ove funkcije get odgovor, trebao bi se ovaj ovdje u text view pojaviti neki tekst. Kad sam pohranio, evo, kako to sad radi, u redu. Rezime. Ovdje smo kreirali funkciju javno i nema void. Nema riječi void, nego public string get odgovor. Nema void zato što ova funkcija ima return
završava na return. To znači da ova funkcija vraća neki rezultat, neke podatke, vraća objektu koji ju je pozvao. Dakle, ova funkcija vraća neke podatke. Dok main smo imali, evo tu je recimo protect void, tu je void, jer ova funkcija ne vraća. Ova funkcija se izvršava samim učitavanjem programa. Dakle, nju ne pozivamo, on create, tako je isprogramirano da se ova funkcija učitava, dakle, zajedno s, na osnovu ove klase, ova funkcija se učitava automatski s radnjom učitavanja aplikacije u naš mobitel ovdje u emulatoru. Dok pozivanje iz ove klase, pozivanje druge klase, se dogodilo preko ovog člana, preko ovog objekta i preko ove varijable u koju se učitalo ono što se vratilo, return, znači to je ovo. A to je u našem slučaju neki od ovih izraza, ovisno o broju. Ovo je izraz u areju 0, ima broj 0, ova ima brojevi ili indeksi. Ovo je 0, 1, 2, 3 i tako dalje. Pa neki od ovih odgovora je dospio ovdje u odgovor i onda se pojavio